Međunarodni dan maternjeg jezika obilježilo je Udruženje lektora i komunikologa u Bosni i Hercegovini, i to sa učenicima osnovnih škola. Obilježavanje je počelo u 10. osnovnoj školi gdje su učenici prezentovali projekat koji su realizovali povodom Međunarodnog dana maternjeg jezika. Vi kao predsjednica Udruženja lektora i komunikologa Bosne i Hercegovine, možete li nam reći malo više o ovom udruženju? Udruženje je nastalo prije 2 godine na inicijativu kolegica i kolega sa Filozofskog fakulteta. To je otprilike teklo tako da smo vidjeli koliko nedostaje nama, a i dječci u našem obrazovnom sistemu, i mislili smo da bismo preko udruženja najlakše mogli pridonijeti da oni više uče bosanski jezik, da više vole bosanski jezik, jednostavno da pospješimo cijeli taj normirani standard jezik koji se pojavljuje i na televiziji i na drugim medijima. I tako da je 12.12.2012. zvančno odlučeno da se to udruženje osnuje. Recite mi malo više o ovom dječjem klubu u udruženju i misiju istog, naravno. Dječji klub u udruženju je nastao prošle godine također prilikom predstave o Danu maternjeg jezika koji je bio u 3. i 10. osnovnoj školi. To je prilike teklo tako da su dječica za nas u udruženju pripremile predstavu kao historijski vremeplov bosanskog jezika, i nakon toga smo shvatili da je ipak najbolji način da se osnuje taj neki klub u kojem će djeca imati svoj kutak, gdje će imati načine na koji će se oni izražavati i prikazivati svoj bosanski jezik. Naravno, odlučno da koordinatorica tog kluba bude naša Nermina Usrenovski, koja je zaslužna za ovaj dječji klub, koja je zaslužna da djeca dobiju ono što zaslužuju u našem udruženju. O tome što se dešavalo u ovom cijelom periodu svjedoči da je bilo 400 radova na našoj mail adresi, našoj zemaljskoj adresi. Komisija je radila na način da prvo odabere najbolje radove iz osnovnih škola, a onda od tih najboljih radova da izabere one najbolje. Težak, mukotrpan posao. Dječji klub Udruženja lektora i komunikologa Bosne i Hercegovine je izdao konkurs za literarni rad povodom Međunarodnog dana maternjeg jezika. Učenici su svojim vršnjacima pripremili igrokaz Moj jezik, moj identitet, autorice Nermine Usrenovski, koja je ujedno i autor projekta. Profesorce Nermina, možete li nam reći otkud ideja da se osnuje dječji klub udruženja? Pa Udruženje lektora i komunikologa u Bosni i Hercegovini već od svog samog početka bilo okrenuto ka djeci. To smo pokazali 21.2. znači na Međunarodni dan maternjeg jezika 2013. godine, kada smo Međunarodni dan maternjeg jezika obilježili sa djecom u 2 osnovne škole. Nakon toga smo shvatili da bi bilo najbolje da mi organizujemo u stvari jedan klub koji će biti posvećen samo djeci, dakle da odvojimo djecu od starijih, jer ćemo ih se na taj način najbolje moći posvetiti. Već tada smo odlučili da ćemo izdati konkurs za ovaj Međunarodni dan maternjeg jezika na temu Moj jezik, moj identitet. I eto, hvala Bogu, to se ostvarilo i to smo priveli kraju na jedan najljepši mogući način. Jeste li zadovoljni do sad postignutim? Naravno da smo zadovoljni. Dakle, cijela ova priča oko konkursa Moj jezik, moj identitet zaista nas tjera da budemo još bolji, još uspješniji, da nastavimo sa ovim projektom. Ova djeca, ovi radovi koji su stigli su nama dokaz da smo na dobrom putu i da oni zaista žele puno ovakvih projekata, i mi ćemo ih naravno u budućnosti ostvarivati. Ovo je zaista lijep projekat. Hoće li biti u budućnosti još ovakvih projekata? Naravno da će biti ovakvih projekata. Evo, vi ste vidjeli učenicu 8. razreda koja je pobjedila u kategoriji 8. razreda Deu Menzilđić, koja je pisala o znakovnom jeziku. Naš sljedeći projekat je upravo znakovni jezik. Dakle, našim članovima, dakle djeci koji su članovi Dječjeg kluba Udruženja lektora i komunikologa u Bosni i Hercegovini, održat ćemo nekoliko časova znakovnog jezika da bi se oni u svakoj situaciji mogli snaći kada upoznaju osobu koja ima probleme sa sluhom i sa govorom, da se može s njom sporazumjeti i dakle komunicirati. Stigli su mnogobrojni radovi koje su učenici poslali na konkurs, ali samo neki od njih proglašeni su najboljim. Moj jezik, moj identitet. Moj se jezik rukom slavi, znakovnim su ga nazvali. Ima i on dobro formu, ali mu ne daju normu. Neki ga priznaju i uče i neka se muče. Nikoga ne uči u školi, jednostavno tako se rodi. Imam pravo na svoj jezik, imam pravo na znakove, i ruke su lijepe moje, govore i ne mole. One traže, one mogu uraditi sve što hoću. Ne stide se pokreta i zločastih podsmijeha. Rugaju se oni što su slabi, ali ne smetaju mojoj sreći. Imam pravo ja na gestu, imam pravo ja na pjesmu. Ruke su jake, a glas slab. Poruka jasna je za kraj. I gluhi imaju pravo na jezik, bez riječi, sa puno ručnih gesti.
Moj jezik, moj identitet. Sjedila sam u svojoj sobi i odmarala se. Igrala sam igrice na mobitelu kada me mamin glas dozvao. Aida, donesi mi onu knjigu iz dnevnog boravka. Idem, rekoh prenemažući se i izlazeći iz sobe. Evo me dolazim, govorila sam uzimajući knjigu sa stola, a ja, kako sam nespretna, uspjela sam je ispustiti čim sam je podigla. Pala je na pod i otvorila se na predzadnjoj strani. Naslov je bio nepoznate riječi. Počinjem čitati. Ašikovanje, bezbeli, beričetan, čardak, čador, kasaba, kundure, mahala, merak, penđer, sikter. Mama, kakve su ovo riječi? Pitala sam je znatiželjno pokazujući joj stranicu. Neke su mi poznate, ali za većinu nikad nisam ni čula. To su sve starobosanske riječi, turcizmi, arhaizmi. Sjećaš se kako su tvoja pranena i nena uvijek u govoru koristila neke riječi koje mi sada ne koristimo? E pa to su bile te riječi stare bosanskog jezika. A da ti samo znaš kako je naš jezik star. Mama je pričala, a ja sam slušala bez daha. Saznanje da moj jezik postoji toliko dugo, da se koristi vijekovima, u meni je izazvalo posebnu emociju. Sjetih se povelje Kulina Bana, sjetih se glagoljice, ćirilice, bosančice, arabice i zamislih se. Koliko često razmišljamo o našem materinjem jeziku, koliko smo svjesni njegove važnosti, koliko smo svjesni da je on naš identitet. Shvatila sam, ja nisam bila dovoljno svjesna i postidješ se svojih saznanja. Obećah mami da ću njegovati i čuvati njen jezik, da će on zauvijek biti moj i mojih potomaka. Moj jezik, moj identitet, moje ogledalo, moj odraz, moj ponos, moj obraz. Da li znamo cijeniti to? Da li znamo reći šta smo? Bosanci i Hercegovci, da smo. Gdje god krenuli, gdje god pošli, uvijek ćemo znati gdje smo dobrodošli. Tamo gdje nas čekaju oni što nas razumiju. Tamo gdje ćemo ostati ono što jesmo. Tamo gdje ćemo imati identitet istinski, a to je jezik bosanski. Inspirisao me bosanski identitet, da treba da čuvamo svoj identitet, a ne da zavisimo nekom drugom. Moj jezik. Bosanski jezik, jezik je svih đaka, tradicije naše i naših predaka. Bosanski jezik je zbirka lijepih riječi u srcu Bosne vjekovima ispisani. Služimo se njime, koristi nam svima, to je jezik, znajte, bosanskih pionira. Krase ga turcizmi i poezija znana, u bosanskom se jeziku najljepša književnost stvara. Čitala sam razne knjige i shvatila sam koliko je bosanski jezik važan i imala sam želju da napišem ovu pjesmu. Međunarodni dan maternjeg jezika obilježava se svake godine s ciljem unapređivanja, učenja i razvoja istog, te njegovanja jezične i kulturne različitosti i višejezičnosti.